Evo, djeco, pripremite matematiku. Danas vam neće trebati geometrijska bilježnica, nego obična matematička bilježnica, jer ćemo raditi nešto što nema veze sa geometrijom. Ali ima veze sa mjerenjem. A što ćemo mi to danas mjeriti? Mi ćemo danas mjeriti vrijeme. Znači, naš današnji zadatak je mjerenje vremena. Mjerit ćemo vrijeme. Znači, mjerenje vremena. Kako se pišu kroz kvadratić lijepo, onako, probaj. Mjerenje vremena. I današnji nadnevak, veliko slovo kroz cijeli kvadratić, a malo slovo kroz pola. Jel? Današnji nadnevak, 31.1.2022. Ne morate to još sada pisati, prepisat ćete kasnije, zatvorite bilježnicu i otvorite svoj udžbenik na strani 58. Evo, sad kad smo otvorili udžbenik na strani 58. pogledajmo gore zadatak gdje piše znam. I sad piše prvo pitanje. Za koliko će dana biti nedjelja? Ajmo izbrojiti. Koji je danas dan? Nedjelja. Onda idemo dalje. Utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Znači, za koliko dana će biti nedjelja? Za 6 dana. Pa napiši na crtu 6 dana. Vi pišete u knjigu samo, ne treba u bilježnicu. Recite vi meni, u kojem ste mjesecu rođeni svatko od vas? Morate na drugu crtu napisati mjesec u kojem ste rođeni. Sad kada smo napisali u kojem mjesecu smo rođeni, pogledajmo sliku. Kaže najprije jedna djevojčica, mjerim vrijeme koje provodimo u školi. Koju će spravu za mjerenje vremena onda ona koristiti? Što je njoj iznad glave? Znači, ona će mjeriti vrijeme u satima. I ja mjerim vrijeme, kaže druga djevojčica, od ponedjeljka do petka. Što njoj treba za mjerenje vremena od ponedjeljka do petka? Kalendar. Kalendar, bravo! Znači, kada mjerimo vrijeme u jednom danu, najčešće se koristimo urom ili satom, a za mjerenje vremena između nekoliko dana koristimo se kalendarom. Prolaznost vremena pratimo na satu i u kalendaru. S pomoću sata mjerimo prolaznost sekunda, minuta i sati. Izmjeri trajanje školskog odmora služeći se satom. Odmor traje koliko? 5 minuta. Pa lijepo upiši. 5 ili 10. Dobro, 5 ili 10, 5 upišite. 10 je kad imamo veliki odmor, a mali odmor je 5 minuta. Odlično. Dulje vremensko razdoblje od jednog sata je, na primjer, mjesec i godina. Ne, još
malo kraće, od jednog sata dulje vremensko razdoblje je dan. Dulje vremensko razdoblje od dana je, na primjer, 7 dana, kako to zovemo? Tjedan. Dulje od tjedan dana je mjesec, a dulje od mjeseca je godina. Odlično. E pa sada ovako, kaže da jedan sat ima 60 minuta, jedna minuta je 60 sekundi, a jedan dan je 24 sata. Jedan tjedan ima koliko? 7 dana. Jedan mjesec ima 31 dan. Znači ovako, 28, 29 veljača svake četvrte godine, jel' tako? A ostali mjeseci, znači siječanj, ožujak, svibanj, srpanj, kolovoz, listopad i prosinac imaju 31, a ostali mjeseci imaju 30 dana. To smo već naučili iz prirode i društva. Jedna godina ima koliko mjeseci? 12. Jedna godina ima 12 mjeseci. Dobro, sad ćemo to zapisati. Znači, imamo jedan sat. Oznaka za sat, kratica za sat, sjetimo se kakav je H. Znači, onda imamo minuta. Opa, kako se slabo vidi. Minuta. Kratica za minutu je min. Jedna sekunda. Je s, nije sek, nego s. Jedan tjedan. Kratica za tjedan je t, j. Aha, zaboravili smo jedan dan. Jedan dan. Jedan mjesec. Kratica je m, j. I jedna godina. G, ali s točkom. Jedna godina. Evo, djeco, vi koji ste kod kuće, pauzirajte video i prepišite ovo što piše na ploču, pa ćemo nastaviti dalje. Evo sada ćemo zapisati koliko traje neko vremensko razdoblje. Jedan sat je 60 minuta. Jedna minuta je 60 sekundi. Jedan dan ima koliko sati? Jedan dan. 24 sata.
Jedan tjedan. Jedan tjedan je sedam dana. E pa onda koliko sati? 24 puta 7. To kad budemo naučili tablicu, onda ćemo naučiti koliko ima u tjednu sati. Jedan mjesec. 1 mjesec ima 28, 29, 30 ili 31 dan. 1 mjesec ima 28, 29, 30 ili 31 dan. Jedna godina. A Tene nema, a mene podsjeća mobitel da se Tena mora piknuti inzulinom, jel' tako? Jedna godina. Je 12 mjeseci. I jedna godina, koliko ima dana? Jedna godina je 365 ili svake četvrte godine 366 dana. Ali pa to smo učili iz prirode i društva, je li tako? Eto, sada ovo prepišite, pauzirajte video, prepišite u bilježnicu, a nakon toga ćemo riješiti u udžbeniku iz matematike stranu 58. i 59. I u radnoj bilježnici, u radnoj bilježnici ne treba ništa. Evo, samo u udžbeniku, znači za domaću zadaću. Eto, pa se vi koji ste doma, do ponovnog susreta, pozdrav! Pozdravimo ove koji su doma! Pozdrav!